U devetom kolu prve županijske nogometne lige u Gabrilima na stadionu Sveti Martin, nakon dva uzastupna gostujuća poraza, domaća Kroacija je u derbiju dočekala prošlogodišnjeg pobjednika ovog natjecanja, ekipu Slavena s Grude. Za domaći sastav su nastupili broj 12 Josip Jurjević, broj 2 Lukša Monković, broj 6 Domagoj Ljubišić, broj 7 Matej Nađ, broj 8 Pero Ševo, broj 10 Vlaho Grbešić, ujedno i kapetan ekipe, broj 11 Antonio Smrdelj, broj 13 Luka Curić, broj 14 Luka Perak, broj 15 Bruno Grčić, broj 22 Goran Smolčić. Na klupi za rezerve su ostali broj 4 Maro Kalauz, broj 5 Srđan Gašić, broj 16 Domagoj Salapić i broj 21 Teo Đukan. Gosti su istrčali u sljedećem sastavu: broj 1 Luka Zec, broj 2 Jurica Ivanković, broj 3 Domagoj Metković, broj 4 Dominik Zglav, broj 5 Ivan Pulić, broj 6 Jakov Trković, broj 7 Franjo Matej Urlović, broj 8 Gojko Korać, broj 9 Paulo Opušić, broj 10 Đuro Trković, broj 11 Ivo Mostahinić, ujedno i kapetan ekipe. Na klupi za rezerve su bili broj 13 Antun Šmanjak, broj 14 Josip Trković, broj 15 Đuro Drašković, broj 16 Karlo Čupić i broj 17 Bruno Berković. Glavni sudac utakmice je bio gospodin Denis Musulin iz Staševice, kojim su pomagali gospoda Ante Majčica i Namik Semić. Prvi pokušaj na utakmici smo vidjeli u 13. minuti u režiji gostiju, ali nakon ubacivanja u slobodnog udarca i prijenosa na 5 metara, Metković se nije najbolje snašao i pucao je ravno Jurjevića. Dvije minute iza gosti su sami sebe doveli u neugodnu situaciju, ali udarac Ljubišića iz dobre pozicije je blokirao Ivanković. U 22. minuti gosti su izgubili loptu na 30 metara od svojih vrata. Monković je lijepo prošao i proigrao Peraka koji iskosa s desne strane probija Zeca. Kroacija je povela 1-0. Čim su krenuli sa centra, gosti su izborili slobodni udarac na 20 metara, iz kojeg je ubacio Pulić, a glavom lijepo skočio i poentirao kapetan Mostahinić. Jurjević je ostao nemoćan, a Slaven je brzo poravnao rezultat na 1-1. U 26. minuti još jedna lijepa akcija gostiju, ali na dodavanje Opušića Mostahinić nije pucao dobro, pa je Jurjević lako to obranio. Već u sljedećoj akciji još jedan sjajan ubačaj iz slobodnjaka Pulića na 5 metara, ali ovaj put udarac Trkovića hvata nekako Jurjević, koji se s pravom ljutio na svoje obrambene igrače. Velika prilika za domaće u 32. minuti, Nađi je ubacio sa lijeve strane, a na petercu sam kao duh Smrdelj nije dobro zahvatio loptu. Samo minut iza Smolčić je kao posljednji igrač petljao i izgubio loptu od Trkovića, koji se potom sjurio prema Jurjeviću, koji je još jedanput odlično reagirao. 36. minuta i novi ubačaj gostiju pred vrata Kroacije. Mostahinić je prebacio loptu, ali domaća obrana je ovaj put raščistila opasnost. Dobro je na drugoj strani upalio i Ljubišić, ali lopta je otišla malo preko grede. Posljednju priliku u prvom dijelu 44. minuti imala Kroacija, ali udarac Smrdelja i slobodnog udarca iz dobre pozicije sa 16 metara i obranio Zec. Prvi pokušaj u drugome dijelu su imali domaći i to nakon 6 minuta igre. Sa 20 metara je opalio Ljubišić, ali gostujući vratar Zec je bio na visini zadatka. U 54. minuti nakon lijepe akcije gostiju sa lijeve strane, Opušić je u prostor gurnuo za Mostahinića, koji je pucao dobro, ali je Salapić i dobro reagirao i loptu odbio u korner. Iz kornera je Smolčić nespotreno povukao i oborio Metkovića, pa je sudac Musulin dosudio kazneni udarac. Mostahinić je sigurno poentirao i svojim drugim pogodkom doveo Slaven u vodstvo 2-1. Ni vodstvo gostiju nije dugo trajalo. Nakon samo 7 minuta i slobodnjaka je Smrdelj lijepo ubacio, a kapetan Grbešić glavom sa 5 metara pogodio u nebranjeni dio mreže. Kroacija izjednačila na 2-2. U 72. minuti Monković je proigrao Ljubišića na lijevu stranu, koji se sjurio u kazneni prostor i zavrnuo natrag prema Monkoviću, ali je sve pozorno pratio Metković i otklonio opasnost. Nedugo nakon toga Ljubišić je poslao jednu krasnu loptu kroz sredinu prema Peraku, ali njegovo primanje nije bilo dobro i potencijalno dobra šansa je propala. 6 minuta prije kraja Pulić je sa svoje polovice pronašao Berkovića na lijevoj strani napada, a ovaj ubacio na 5-6 metara, odakle Mostahinić u odličnoj poziciji ne uspijeva pogoditi mrežu. Minutu iza još jedna akcija gostiju na sličan način, ali bez promjene rezultata. Sa lijeve strane je sad ubacio Trković, a glavom pokušao Urlović, međutim malo pored vrata. Korner za Kroaciju koji izveo Nađ je posljednje što smo vidjeli na današnjoj utakmici, koja je odigrana po vrlo teškim uvjetima i pod velikim tenzijama. Kad se zbroji i oduzme, remi je vjerovatno i najrealniji rezultat.